Uglavnom. Što se tiče samog tržišta, to je poprilično jednostavna oblast. Dio toga ste vi i radili. U kontekstu imate tržište linije, imate tržište površine. Pa ovdje prvo ono što vam treba i znanje su tržište linije. Ili linija. Što se tiče linija, vi znate da može biti prava linija određena i to je kod užeta najčešće. I težište, znate da ovakve linije se nalazi negdje na centru, odnosno kada bi prstom pridržavali, vi bi našli balans. To kao šipka može da bude tako nešto što ima mali poprični presjek u odnosu na dužinu. Vi se znate ako je dužina ove linije L, težište ovdje se nalazi na dužini L pola sa obe strane, odnosno ovakva je te linije. To je što se tiče toga. Dalje, što se tiče samih linija, vi nemate ništa više specijalnih linija, da čovjek kaže, to imate kružni isječak, koji će se vama javljati u kontekstu samih linija. Taj kružni isječak može da bude mali dijelić kruga, to komad pice, da kažemo tako. I onda ono što je ovdje dodatno bitno, da ovaj dio uopće ne postoji ostali. Znači, to je samo taj dio promatramo. Sad ono što je bitno da znate, uvijek imate određenu liniju simetrije koja razdvaja kružni luk na dva jednake dijela. Ovdje možda malo ne izgleda tako, ali imate ovu liniju simetrije i ona razdvaja kružni luk. Kružni luk je ovo. Sam bi ovdje ne svećite. Znači ovo je sve isprekidano. Radimo linije. Imamo kružni luk. Imamo ovu liniju simetrale, imamo ove dvije koje govore gdje je početak kružnog luka i kraj. Linije simetrale ovo dijeli na dva jednaka ugla. Ono se mogu reći da su alfa i alfa. Možete fi i fi pisati bilo koji ugao. Dužina ovog kružnog luka nek bude ovdje neko L. I ovdje kružni luk, pošto je to vezano za kružnicu, ima poluprečnik R. Težište kružnog luka se uvijek nalazi duž ove linije simetrale, to možemo značiti kao T, i on se nalazi na nekoj dužini koja se u literaturi najčešće označava sa neko malo ST. E sad, ono što vi znate kad imate 360 stupini, da vam povežem tako da ne pamtite ove formule na pamet. Koliko je obim kružnice kad je 360 stepeni. Znači obim je 2R puta pi, je li tako? Odnosno, kad ovo gledate drugim očima, 2pi je 360 stepeni jer je poluprečnik te kružnice, pa će to biti R puta, samo u radijanima 2pi je ovdje. Sada ako imate određeni kružni isječak, šta će to biti? Ova dužina L će biti, za naš slučaj ovako, R puta ovo 2 alfa, jer ukupni ugao kružnog luka je 2 alfa, samo što mi ovdje crtamo da to razdvojimo na 2 dijela i ovo je R. Tako da tu formulu možete na taj način uvijek se vratiti na nešto što znate čak iz osnovne škole i povezati se nekom uopćenom formu. To je vama dužina luka kružnog luka. Jedno što vam treba ovdje je još ova dužina ST, ona se malim slovima piše, i ono gdje je jednako R puta sinus alfa kroz alfa, i ovo je formula koju trebate zapamtiti. Gdje ovo ovdje alfa i gore alfa uvijek u radijanima. To smo ranije nekada raspravljali kako se iz ugla dobija radijan,
tako da to trebate znati. To je kad imate kružni lup. Znači ovdje imate pravu liniju, imate ovaj kružni lup. To je što se tiče težišta linija u kontekstu koje imaju. Što se tiče ukupnog nekog težišta, ono se računa kao suma XTI LI kroz suma LI. YT, jer gledate tu ravan, čak može i u prostoru, ide YT I LI kroz suma LI. Imate CT ako se radi o prostornoj liniji, suma CTI puta LI kroz suma LI. Pa ću sad objasniti što znači ili inače. Primjera radi. Vi ako ovdje imate XY ravan, imate 2D problem gdje se određena linija nalazi u toj ravni. Primjera radi, ovdje može biti pravo, i sad može biti ovdje kos. Ovo uzimam jednostavan primjer. Nek budu te linije koje imamo kos ovdje. Ovo nek bude po 45 stepeni. Evo je suštinski zadatak ovdje. Ovdje imate ovo da je L. Ovo je negdje 2L ovdje. I ovdje imate ugao od 45 stepeni. Jednostavan problem. Vi sad treba da nađete ukupno težište ove dvije linije za ovaj problem koristeći u suštini ove dvije formule, jer se radi o ravninskom problemu. Ako je ovo ovdje dužina L, prvo što tražite ovdje su pojedinačni položajevi težišta i dužine linije. Često su ove dužine date. Ovdje težište ove linije na L pola i ovo će biti neko T1. Ovo ovdje bi bilo neko T2. Dakle, to je položaj ove linije i to je na nekoj dužini ovdje koja je L. Jer uvijek na pola se nalazi kad je prava linija u pitanju. I ono što ovdje možete kazati da je xt1 jednako L pola, jer ova dužina ovdje duž x linije je L pola. Jel ok ovo? Y T1 je čemu jednako? Y T1 je tu, znači položaj težišta po Y osi, to je ova udaljenost. I ovdje sve bazira na udaljenju ovih položaja težišta. I koliko je ova dužina ovdje? Pa to možete odrediti preko ovog 2L ili 45 stepeni. To će biti 2L puta sinus 45, sinus 45, znamo da je korijen iz 2 sa 2, to će biti L puta korijen iz 2 sa 2. I dužina prve linije je L. To je ovdje naznačeno. To je što se tiče prve linije. Što se tiče druge linije ovdje, šta imamo? Tražit ćemo xt2 da je jednako. To je ova dužina, to je naše xt2. I ovo ovdje možemo doći na sljedeći način. Do ovdje imamo da je ovo L. I onda samo još dodamo ovaj dio da dobijemo xt2. Znači ono biti L plus ova ovdje dužina mala. Ovo je ovdje L. Imamo 45 stepeni, to će biti plus L kosinus 45 stepeni, to je L se izvuče ispred zagrade, ovdje imamo 1 plus korijen iz 2 sa 2. Ovo može najmanje zajednička, da ovdje ide 2 plus korijen iz 2, ja ću ovako ostaviti, to svakako preko vidjeti. Y t2 je u suštini ova dužina. Znamo duž y koliko je udaljeno težište t2. I onda ovdje y t2 šta je? Biće L. Jer ova ovdje dužina je L, sinus 45.
L korijen iz 2 sad. I ovdje imamo da je L 2, znači dužina te druge linije jednaka 2L. Kad se ovo ovdje uradili, onda idete na ove dvije formule. Pa ovdje kažete položaj ukupnog težišta će biti suma xt i li, što znači to formula. Znači xt1 L1 plus xt2 L2 kroz suma li, znači L1 plus L2. Koliko god imate linija, samo ovako pišete. X1, L1, X2, L2, X3, L3, ovdje L1 plus L2 plus L3 do beskonačnosti. I onda ovdje samo uvrstite sve ovo što ste vamo izračunali i dobijete položaj težišta ove linije. Yt će biti analogno ovim formulama yt1 L1, yt2 L2 kroz L1 plus L2. I opet izračunate položaj težišta. Sada ono uvijek što ja ovdje napominjem, težište kad imate ovako dvije linije, uvijek će se nalaziti na presjeku ovdje negdje ova dva težišta gdje vuče ona linija koja ima veću dužinu. Dvoje li ima veću dužinu pa će biti možda težište negdje ovdje konačno. Tako da vi intuicijom uvijek možete znati gdje vam otprilike ukupno težište pada. I to je način kako se rešavaju ovi zadaci, to je kad je u pitanju težišta linije. Ono što ja želim ovdje napomenuti, često se daje postavkom zadatka da se odredi površina, kad bi ova ovdje linija rotirala oko y ose, na primjer, ili oko x ose, za 180 stepeni ili neki ugao. Evo da kažemo za 180 stepeni. Ono što je jako dobro, to se zove Papus-Godwinova prva teorema. I kad imate ovakav neki oblik, i onda kad ga rotirate oko ove vertikalne ose, šta vi dobijete? Ovo se produži vamo, ovo se produži ovdje i dobijate neku površinu omotača neke 3D linije, odnosno 3D površine. I vi u suštini računate ovu površinu kad idete od y ose. E samo što računate, ako rotirate za 180 stepeni, vi ćete samo ovaj frontalni dio, da kažem tako, znači samo ovo će biti. Ako je 360, onda ide u cijeli kruk. I ako tražimo sad A oko Y za 180 stepeni, formula vam ide koliko god stepeni vrtite tu liniju, pišete ovdje to u radijanima. Ako je za 180, to je pi, ako je 360, pišete 2pi. Ako je samo 90 stepeni, pišete pi pola puta. Ako računate rotaciju, odnosno površinu koja nastaje rotacijom linije oko y ose, onda ovdje množite sa kontra položajem ukupnog težišta, ako ovdje y ide xt, i puta ovdje ide suma li. Znači ovo ovdje je u suštini, za naš slučaj, ovaj ovdje L1 plus L2. I ovo se zove prva Papus-Godwinova teorema. Jel' ok? To je ukratko o linijama. Imate ova dva oblika linija i to je jednostavno kako se rade ovi zadaci u kratkim notama. E sad, što se tiče samog ispita, vi možete imati nešto i ovom obliku. Možete imati ovdje 90 stepeni, pa možete neku pravu liniju, pa možete ovdje da imate neku zakošenu liniju, možete da imate na kraju ovdje 180 stepeni. I onda da imate jednu liniju, drugu liniju, treću liniju, ovdje da imate četvrtu liniju. Jel' ok? I oni se sve sabiraju generalno. Neke linije mogu biti i u negativnom strane. Na primjer, ovdje da je bila neka kao trokut ovako da pravi, i mi ovdje imamo minus x osu. Položaj ovog težišta po x osi bi bio ovdje. Ako je ukupna dužina te linije 2L, bilo bi minus L, pa bi bilo ovdje, ako je ovo peta linija, xt5 bi bilo minus L. Tako da znate, to je jednostavno uopćena neka priča kako se ovi zadaci rade. I to je kad su u pitanju težišta linija. E sad, imaju i druga težišta.
imaju težišta površina, ima malo više njih. Molim? Da uvećam. Slabo vas čujem, Boga mi je to nešto šuštite. Slabo se vidi. Evo, ovo je lijepo. Ja sam sad uveličio, je li ti sad? Jel će ovako slabo vidjeti? Nekad sam učinica, to je ono, da se slabo vidjeti. Ja vas slabo čujem, totalno imate neki šum na mikrofonu. Oprostite, kako sam ja shvatila, djevojku, mislim da traži da promijenite boju jer je se ta slabo vidjeti. Što nisu ranije rekli, a ispi se sve i ono, e vidi, a ne vidi, da. Idemo sad sa plavom bojom, ovo će biti snimljeno. Mene će na ekranu super vidi, zato sam nastavio zelenu boju. Težište površina, uglavnom što se tiče površina, prava linija nije površina. Ono što je površina može biti kvadrat ili pravougaonik. Što vi znate o ovome, pa znate da se položaj težišta ovakve površine, nalazi na presjeku dijagonalne. Znači, to bi bilo negdje ovdje. Što se tiče položaja težišta, ako je ovo ukupna stranica A, a ovo stranica B, položaj težišta se za ovaj slučaj nalazi na, ovdje će biti A pola, a ovdje će biti B pola. Ok, da se sad dobro vidi. I ovdje ono što vam je bitno je još da znate kako se računa površina ovakvog tijela. To je ovdje ovdje to bitno. Ako imate kvadrat, onda će to biti a pola i a na kvadratu površina. Sljedeće ono što je vama bitno je, što se javlja kroz zadatke, je pravougli trokut. Ova stranica nek bude A, ova nek bude stranica B, ovo je C svaka. Površina pravouglog trokuta je A puta B plus 2. Što se tiče položaja težišta, on se nalazi, ovdje imamo taj pravi ugao. I sad iz pravog ugla idete na udaljenost trećine katete, pa će biti ovdje A trećina. I ovdje također idete iz pravog ugla prema gore, na udaljenosti neki B trećina će to biti. Na presjeku te B udaljenosti vi imate položaj težišta kada je trokut u pitanju. Je li okej to? Što imate dalje? Ponovo imate taj kružni isječak. Blenteri. Znači opet nam treba kružni isječak neki, znači opet aproksimativno, samo ovo kružni isječak prije bio kružni rub. Eto male razlike, obitne. Sad je ovo ovdje površina, tako da ona koja je isprekidana je samo ova linija simetrala, koja naravno opet postoji ovdje. E sad, težište je uvijek duž ove linije simetrale i vi ovo kad pogledate,
Lijepo stoji neka linija simetrale koja dijeli površinu na dva jednake ili četiri jednaka dijela. Ovdje imate dva jednaka dijela, tako da ukupni ugao neki dijelite na dva ista ugla. Taj ukupni može se ti da se označi, nije toliko bitno. Ovo je ovdje i ovo da pamtite, znači ovo su površine, tako da je ovo sve popunjeno. E sad, ono što je vama ovdje bitno je sljedeće. Težište se uvijek nalazi duž ove simetrale. Formula prije koja je bila za ovo ono ST, znači položaj kružnog isječka i kružnog puka uvijek ide duž simetrale ovdje. I to se označava kao ST. I ono je prije bilo R sinus alfa kroz alfa. Kad imate liniju, težište uvijek ovdje negdje je bi dijelilo tu liniju na te simetrične dijelove. Pošto sad imate ovu površinu gdje imate ovdje dio koji odvlači težište prema tamo, ovdje imate dvije trećine kad je u pitanju površina. Kad imate čisto liniju, nema ove dvije trećine. E sad, šta još ovdje treba napomenuti? Ja površinu kružnog isječka. Šta vi znate? Vi znate da je površina punog kruga. Znači ovdje će znači 2pi jednak čemu? R na kvadrat pi, jel? Ili d na kvadrat pi četvrtina. A sad za ugao ovaj od 2 alfa koji mi imamo ovdje, šta će to biti? Znači za puni krug ovdje imate pi pola. Šta će biti za isječak? Pa bit će r na kvadrat puta polovina ukupnog kruga koji to zaklapa. I naravno, on je opet u radijanu. Jel u redu? Znači, kad imate puni krug i kad imate kružni isječak. I to su formule koje vama trebaju. Sada ono što vi trebate ovdje znati, na primjer, što ja znam, u kontekstu samih zadataka, vi možete imati da je ovo neki trokut ovdje, i sad možete imati, što ja znam, kružni isječak da ide ovako. Ako je ovdje 30 stepeni, vi ćete imati kružni isječak koji je ovdje do 60 stepeni. I onda on ide ovako. I onda težište njegovo se nalazi na toj liniji simetrale, znači samo ga podijelite na dva dijela. Težište se ovdje negdje nalazi i ovo ST je sad pod uglom. Sad bi ovo kad bi analizirali imali bi ovdje T1, ovo bi bilo neko T2, imate te dvije površine. Ono što znamo da će se ovo podijeliti na dva dijela, pa je ovdje 30 i ovdje 30 stepeni. Šta sad ja znam, ovo ovdje, ova hipotenuza C u suštini naše R. To je C, ovo nek bude neko A, ovo nek bude neko B. A nek bude, odnosno B nek bude 3 metra, A nek bude 9, ćemo dobiti što za ovdje. Pa nećemo ništa pametno. 16%. A ovo nek bude 3, ovo nek bude 4 ovdje. I onda je C, hipotenuza, to je korijen 9,16, to je pi. Da pojednostavimo to. I sad bi trebalo ovdje da odredite ukupno težište ovog, ove površine. Šta ćete raditi tu? Pa prvo morate odrediti uvijek xt1, yt1. Vidio se ovo dobro? Znači ovo bi bilo xt1. Ovo bi bilo xt2, odnosno yt1. xt2 je ovo, znači uvijek ovako ucrtavate, to je po x udaljenost položaja težišta. xt2, i sad možete vamo, možete i prema lijevom. Ovo će biti čisto yt2. Jel u redu? Ovo je ovdje st. Sada bi naše ukupno težište ide identičan formuli, samo što ovdje radimo sa površinama, znači xti ide puta ai, kroz
sumu a i tamo je l i jer su dužine linija. Yt je suma yt i a i plus sumu a i. I sad u kontekstu ove formule, pošto imamo dvije površine, imamo xt1 a1 plus xt2 a2. Kroz a1 plus a2. Zadavati ćemo malo drugačije, ovo je samo radi rutine. Što znači mi moramo odrediti položaj xt1, yt1 i a1. Evo tako. Ovo je ovdje pravougli trokut, njegova površina a puta b kroz 2. To je 3 puta 4 kroz 2, to je 6. Je li tako? Sad jesu ovdje centimetri, ajmo centimetra napisati da su. To je centimetara, onda na kvadrat. Xt je 1, čemu jednako ide? A trećina ovdje. To je ovdje 4 trećine odmah zapišemo. Centimetara. Ide yt1, to je b trećina jer je to ova kateta, to je 3 sa 3, to je 1 cm. I to smo riješili. I sad idemo na kružni isječak. Hajmo ovdje prvo sad zapisati. Idemo sad ovdje odrediti xt2, odnosno hajmo prvo a2 odrediti. A2, čemu će biti jednako? To je površina ovog kružnog isječka. Ranije smo kazali da je površina kružnog isječka r na kvadrat puta polovina ukupnog kugla isječka samo u radijani. Znači ovdje ide r na kvadrat, to je naše c na kvadrat. Puta polovina ukupnog. Ukupni ugao je 60 stepeni, pola od toga je 30 stepeni, odnosno pi šestina. Tako da će ovo ovdje biti 5 na kvadrat, to je 25 šestina pi u centimetrima na kvadrat. Je li okej ovo? I sad danjamo xt2 i yt2. xt2 da bi našli uvijek kod kružnog isječka, pogotovo kad je pod uglom, morate prvo odrediti ovo st. St smo kazali da formula ide dvije trećine, to je uvijek ovdje kao konstanta. Ide sad poluprečnik, to je ovo c, odnosno 5. Znači to je r ovdje i ovdje sad ide sinus alfa. Alfa je polovina ukupnog kugla, to je 30 stepeni, ovdje možete pisati 30 stepeni. Kroz alfa u radijanima, to je pi šestina. I onda st ovo dobijamo da je 10 trećina, to je 2 puta 5, puta sinus 30 stepeni je 1 polovina kroz pi šestina. I onda ovdje ide unutrašnji s unutrašnjim, vanjski sa vanjskim, to će biti 60 trećina kroz 2 pi. Pardon, hajmo ovako, ide 10 trećina, da sredimo, 6 gore ide, dole ide 2 puta pi, to je 2 pi. Ajmo krati što se može 6 i 3, ovdje će biti 1, ovdje će biti 2, 2 i 2 kratimo, to su jedinice, ostane 10 sa pi. Isto u centimetru. To je vaše st ovdje. E sad, da bi odredili xt2, šta vi morate ovdje odrediti uraditi? Hajde, slušam. Kako bi došli do xt2? Znači da ove ovdje duže. Xt2 je jednako. Vi znate ovo st. Znate čak st da ima ovaj pravac i znate ugao između tog pravca i x ose. 30 plus 30 ovdje 60 stepeni. Šta vi znate ovdje? Znate dužinu a. To je dužina od ishodišta korijena tog sistema sve do ove ovdje tačke. Znate st, znate ovaj ovdje ugao. Pa xt2 će biti, kad uzmete ovu ukupnu dužinu, koja je a,
i oduzmete ovaj ovdje dio. A taj tu dio je ST puta kosinus ugla između pravca ST i x ose, to je ovdje kosinus 60 stepeni. I onda x je 2, dobijamo da je a, to je 4, minus ST 2, to je uvijek mora uzmati proti, to je 10 sa pi, puta kosinu 60, koliko je? Jedna polovina, ovo se proti, to je 5, x t 2 je 4 minus 5 sa pi. Je li ok je ovo? Svi otiš, ali nije brigaš. Ajmo y t2 vidjet ćemo jedno. Y t2 je jednako čemu? To je ova ovdje dužina. Mi imamo ovo da je st. Imamo 60 stepeni, pa ST, ST2, sinu 60, dobija se čisto y, t2. ST2 puta sinus 60, to će biti šta? 10 za pi, puta korijen iz 3 za 2. Ovo i ovo može se krati, dobija se 9 od 5 korijen iz 3 za pi, centra. Je li u redu? Ajde smo već ovdje, hajmo težište izračunati. Xt šta će biti? Znači ide xt1, a1. Xt1 puta a1, to je 4 trećine. Puta 6, znači ovo je 3. Pa plus. Ide a2, to je 25 sa... 25 sa 6 puta pi i puta xt2, to je ovdje 4 minus 4 minus 5 za pi. Ovo bi se digitalno ponovodi bilo računat, to vi možete na te računati. Dole ide a1 plus a2, a1 je 6 plus a2 je 25 sa 6. Sad izračunati to. Isto se uradi za yt, to će biti ovdje 1, puta a1, to je 6, plus ide yt2, to je 5, korijena iz 3 sa pi, puta a2, to je 25, sa 6, puta pi. Ovdje pi, pi može se krati, što može što se krati, može nešto. Kroz a1, to je 6, plus a2, to je 25, sa 6, puta pi. I ovdje se izračuna yt. To je ukupno težište. Isto kao prije što se napomenuo. U zavisnosti od površina uvijek se negdje ovdje, znači ono može i da ima neko stupanje, a težište se uvijek ukupno mora nalaziti u ovom dijelu. Sad, da mi ovdje dobijemo ukupno težište koje ucrtamo, kažemo xt je toliko, znači njega bi se dao, dobili smo xt da je vamo i ono je negdje ovdje, što ja znam, to je ta dužina. I onda ide ovo prema vamo, yt dobijete što ja znam da je neka dužina kao ova ovdje i to se presječe i onda ukupno težište bi ovdje negdje. I ono se ucrta ovako. E sad, da znate, ovo težište ne može ovdje da ode. Težište ne može ukupno biti ovdje. Jer ne može da ode van. Kako god imate težište T2 ovdje i T1 ovdje, jednostavno koliko god vuče ovo T2 da bude blizu njega, ukupno težište tako i T1. I onda uvijek postoji neki balans. Da ima ovdje još neko treće tijelo, onda bi se to negdje nalazilo u nekom trokutu težišta i to bi bilo da je T3 ovdje primjer. Tako da,
ovdje je dobra zeznuta stvar da ima puno digitrona i računa, ali druga stvar je da na kraju kad dobijete ukupno težište, mora biti u skladu sa logikom. Znači, ne može vama ruka težiti 50 kg, noga 50 kg i da težište nije između ta dva težišta. Ne može biti ono poviše glave gore. To isto, znači kad bi ovdje vama težište bilo, to isto kao da je vaš centar ili vaše težište mase bilo iznad glave. Znači, to jednostavno ne može. I to kad pogriješite i tako ucrtate, to se nulira automatski, to mene poprilično ne zanima, neko to može ocjenjivati da ste vi nešto lafo fino, nešto niste fino. To mene ne zanima, ako tu stvar fulite, onda uopće ne razmišljate. Ono što je najbitnije da naučite da razmišljate. E sad, to je jedna priča bila ovdje. Kako se težište računa, kako se ucrtava i najkompleksnije ovo, kad imate ovako kružni isječak pod uglom, vi se ovim slabo baratate to kako će projekta još doći, ali suštinski sve bez vise. E sad, šta ja vam želim ovdje napomenuti. Prije ste imali, znači kad imate ovdje sad tu liniju, sad kad ste ovu liniju rotirali oko, aj prije smo oko y, ona može isto da se rotira oko x. Pa znači ako ovo malo produžimo, mi ćemo imati određenu simetriju ovdje. Sad zamislite ovo da rotiramo za 360 stepeni, vi dobijete neki stožac koji je ovako, gdje mu je špic duž x osi, inače ste vi navikli da ovo vidite na ovaj način. Da je ovo ovdje linija, vi bi dobili čisto površinu pomoću Popus-Guldinove teoreme. Ako je ovo ovdje površina, vi površinu kad rotirate za 360 stepeni, vi dobijate ovdje volumen. Jel' okej? Okay? I sad, kad imate površine, vi na kraju dobijate volumen koji se računa. Ako ide puni krug, identična formula ovdje 2pi ide. Ako računate volumen oko x osje da se rotira određena površina, onda ovdje uvijek kontra pišete položaj po y i ovdje ide, tamo je bila suma L i ovdje ide suma AI. I ovo je u suštini druga Popus-Guldinova teorema. I ona isto važi sad ako hoćete za puni krug da računate oko y, ona bit će 2pi xt suma a. Jel' okej ovo? Sad je dio kad vi kažete, razumemo druže generale. To se spavamo, javno. Niko više ne prati. Yes. Aj, prati. Ima. No, prati, ima nas. Jel vam jasno sve što sam ispričao vas? Ma većinom, meni je samo malo to sad, što sam spomenuli za volumen, nisam najbolje razumio, ispada da dođe sad volumen po x ili y, ovo to nije jasno. Za ovaj slučaj, kako sam ja ovo nacrtao, vi ste imali kao neki trokut koji je ovdje, i to je površina trokuta. Da imate površinu, i sad ako rotirate ovdje oko ove ose, pa x, vi ćete dobiti ovo. I ako rotirate oko x, koristite ovu formu. Ova se ne koristi u tom slučaju. E sad, kad bi uvijek shvatio sam. Mislio sam taj isti da je ono to za ukupno nešto. Ako ovdje rotirate oko y ose, vi ćete dobiti sad ovo. Jer vam je sad ovo taj volumen, i onda ćete za ovo koristiti ovu formu.
Znači kad rotirate oko y-a ide ova i onda je razlika samo u ovom u suštini. Rotirate oko x, šta dodatno ovdje mogu da vam naglasim. To kad rotirate oko primjera radi y-a, ovdje imate težište. Vi sad zamislite da ste uzeli težište i rotirate ga oko y-ose za 360 stepeni. Zato je ovdje sad kad idete oko y-ose ova dužina bitna. Jer vidite, vi idete oko ovoga i vama je bitno xt. A kad rotirate oko ove, znači kad imate sad ovo, rotirate oko x ose, vama je bitno ovdje yt. Jer vršite ovu rotaciju. To je lakše formulu da zapamtite. Onda online radite. Eto, ako nema pitanja, to je to. Ovo su faktički dva mala zadačića. Kako se rade, imate sad sa ovaj teorijski background. I to je to. Sad ono što ja ovdje mogu da napomenem, na ispite, mada rijetko su znali dolaziti ovakvi zadaci, 3D problema, x, y, z. Znalo je da se traži da se odredi težište neke ovako kvadratnih oblika. Ja znam sad ovdje može ovo da ide ovako. I sad imate dva ovdje tijela, 1, 2. I vi treba da odredite težište. T1 ovdje na sredinu, ovo nek bude sve A, A, A. Ovo nek bude A, ovo nek bude B, ovo nek bude A, A. I sad šta ste vi imali problem, pa ovdje ako tražite x, t1, koliko je, šta će ono biti? Biće A pola, jer ide duž x osi. Mi ovo dole kod projektu, to ovo dođe na sredinu, tako da idete vamo, imate a pola ovdje. Y t1, pa to ide po y osi, to je onda ova dužina, to je opet a pola. I z t1 ide isto a pola. Jer vi kad odete što ja znam, vamo negdje, dobijete ovdje na sredinu, i onda ova dužina a pola i ova dužina a pola. Na druge strane, kad ganjate x, t2, y, t2 i z, t2, što imate ovdje? Po x-u, mi smo prije ustanovili, pošto je ovo ovdje simetrično, ovdje će biti t2 negdje, i ono može dole da ode i na pola će biti po x dužine. Znači, bit će opet a pola. E sad, ovo kad bi se projektovalo vamo ili vamo, ovo težište je na trećinu ove dužine, to je po cetu, i na trećini ove dužine, ovdje. Ovo je b trećina, a ovo ovdje će biti a pola trećina. To je a šestina u suštini ovdje. Sad vi kad ganjete ovdje po y težište, koliko je ona će biti a plus b trećina. Jer vi morate da idete od x ose, pa do vamo, i to je vama y t2. Znači, to je ukupna ova dužina. Morate sabrati a i plus ovu dužinu ovdje. Jer ovdje imate pravog i troku, njemu je težište na trećinama. A c t2, pošto se ova osnova nalazi u x, y ravni, to je čisto ovo a pola, i onda trećina od toga. Jer uvijek, znači po trokuta imate ovo, ako je jednaka teta a, ovo je b, znači uvijek ide ovdje b trećina i ovdje ide a trećina. I onda ovdje se dobije a šestina. I onda ovdje što imate, još imate volumen, pa v1 bi bilo a na treću,
A B2 šta bi bilo? Išlo bi A pola, jedna kateta, puta B druga kateta i puta A, to je ovo ovdje kateta, odnosno stranica. To bi sve išlo kroz to, tako da bi to bili ovdje A na kvadrat B kroz 4. I sad kad tražite težište za ovako prostor na tijelo, bit će šta? Suma x, t, i, samo će ići b i ovdje. I ovdje papir zbog inove teoreme ne važi. To je suma b i, a mora y, t, suma y, i, b i, to je suma b i, c, t, suma c, t, i, b i, to je suma b i. To je ono što dolazi na ispitu. Na ispitu vama može doći isto ovo. Da imate z osu, imate ovdje x osu, imate y osu i da imate što ja znam, neku prostornu liniju. Pa ide, ja znam ovako, onda morate tražiti težište te linije, to x, y, z. Na to je malo sa prostorom povezano. Tako da, treba vježbe, mada primarno dolazi ona linija ravninska i površina. To su neki rokovi malo specifični kad dođemo. Ima pitanja?